Mališani u Slavonskom Brodu jutro sportskih praznika projekta Hrvatskog školskog sportskog saveza i Ministarstva turizma i sporta započeli su tradicionalnom igrom, skakanjem u vrećama. I već na prvoj igri naučili i da su ozljede sastavni dio sporta. Ozlijedio sam se za sad dobro, nije bilo nikakva grozna ozljeda, ali kad smo bili igrali kao skakanje u vrećama, bio sam pao zadnji. Kad smo bili skakali, kad sam trebao doći do svog prijatelja, prijateljice, onda sam bio pao i razrala mi se rana. Boli li? Pa bolilo je, sad više ni ne boli, baš toliko. Bilo je teško i bolila me noga, isto to desna kojom ja pucam. I to me zabolilo i onda nisam mogao trčati. Da sam morao hodati i ove čunjeve okretati. Kapice, ista stvar. U Brodsko-posavskoj županiji u projektu Sportski praznici sudjeluju dvije škole, jedna u Slavonskom Brodu, a jedna u Starom Petrovom Selu. Stručnjaci i kineziolozi za djecu su pripremili različite oblike vježbanja i sportskih kretnji, te učenje pravila određenih sportova. Napravili smo na način da smo organizirali da bude im što zanimljivije, a opet s druge strane da obuhvatimo sve osnove, znači osnovne elemente, osnovne motoričke sposobnosti gdje na sve utječemo, pa smo prema tome uključili i rukomet i nogomet. To su sve početni elementi, znači vidite i sad oni danas igraju rukomet, ali to su osnove, to je sami početak. Nogomet, štafetne igrice, elementarne igrice, znači išli smo i prošli tjedan na Poli, to je sportsko-rekreacioni centar, vožnja biciklima, 5 km u jednom pravcu, 5 u drugom, organizirane aktivnosti tamo, znači cijelo vrijeme jedan organizirani oblik tjelesne aktivnosti. Naučio sam da unutra ovog 16-terca, kako se zove, se ne smije dirati rukom, jer će biti penal ili ako negdje tu diramo, bit će slobodnjak neki. Naučio sam da ako izbijem tamo loptu, da je to aut za druge i eto. To. Što je zaleđe? Zaleđe je kad prođemo obrambenog igrača. Ne smijemo ući u prostor od golmana i pucati u njegovom prostoru. I moramo se dodavati u rukometu i moramo se dodavati u rukometu i ako se ne dodajemo, onda nećemo uspjeti zabiti gol. Znači, sladoledi su okrenuti na stranu prema gore, a vulkani su onako prema dolje idu. I onda što se radi onda? Onda ih moramo preokrenuti, imali smo 2 tima i ko više preokrene vulkani ili sladoledi pobjeđuje. Već u ovim ranim godinama brodski su mališani svjesni toga što sport čini našem tijelu, a sportski praznici poslužili su im i kao izvrstan bijeg od ljetne dosade. Mene najviše smeta da što je većina i nemam šta raditi, da što niko neće van po vrućenu. Pa ja ne bi baš bila sada puno kod kuće, već bi iskoristila lijepo vrijeme da malo izađem van, ali kad je baš velika vrućina bila bi kod kuće. Koje ste vi nove sportove ovdje naučili ili igre? Što vam je bilo najzanimljivije ovdje raditi? Što najviše volite raditi na sportskim praznicima? Pa najviše volim raditi, igrati rukomet, a sviđa mi se igra vulkan sladoled. Meni se isto najviše sviđa rukomet i igra vulkan i sladoled. Dobro, vidjela sam da ste skakali u vrećama i na vijačama. Što je važno? Ko je pobjedio? Koji tim je pobjedio? Što je važno za dobro skakanje u vrećama? Da držimo već ovdje i da skačemo u njoj visoko. Pa da se pokušamo ne pasti, da držimo vreću. Vjerovatno bi bila kod kuće, a ovdje se sad bavimo sportom i vježbamo. Što si novo od sportova možda naučila, što ti se svidjelo, igrali se razne igrice, vidjela sam? Da, najviše mi se svidio rukomet, ali nešto sam malo nogomet naučila. I kakva si u nogometu? Pa nisam baš nešto, ali nadam se da će biti bolje. Pa ja bi
igrao društvene igre sa... Pa igrao, sad ti kruno, nemoj upadat u riječ. Igrao bi društvene igre s mamom i tatom. Kad ne bi igrao društvene igre, onda bi izašao van se igra s prijateljima. A zašto si se ovdje upisao? Pa eto, zanima me kako će mi biti ovdje i koje ćemo sportove još naučiti. A jesi li nešto novo naučio? Što ti je bilo zanimljivo? Naučio sam igrat rukomet. Ja bi se kod kuće dosađivala jer mi je dosadno, a ne smijem ići nigdje iz bloka. A upisala sam se zato što sam znala da će mi biti moji prijatelji i onda da ću se družiti s njima, da ćemo igrati igre i tako. A koje si nove sportove možda naučila? Naučila sam nogomet igrati, rukomet, košarku isto. Ti si golman, vidim ovdje u rukometu. Da. Ležala bi kod kuće, a sad na sportskim praznicima se igramo. Koje ste se igre igrali, sportove, što ti se svidjelo? Svidjelo mi se rukomet, a igrali smo nogomet i košarku. I kakve su cure u nogometu? Pa dobre smo. Jeste igrali protiv dečki ili s njima zajedno? Igrali smo samo curice. I što ti se više sviđa, nogomet ili rukomet? Rukomet. Znaš li neka pravila u rukometu? Da kad je obrana da moramo dići ruke i da branimo. Morate se dodavati kad ste u napadu? Da. Ja bi inače gledala mobitel i ležala bi, dosađivala se. Ja isto, ako se ne bi upisala na ovaj sport, ja bi ostala naravno u krevetu i isto bila na mobitelu, bila na svugdje i ne bi nigdje išla iz kuće. Kako vam se onda sviđaju ovi sportski praznici? Što ste sve novo probale? Što vam se svidjelo? Najviše mi se odavde sviđa rukomet. Meni isto, tu sam puno stvari novih naučila i zanimljivo je. Kad je rukomet u pitanju, evo, što ste naučili od pravila? Kako se treba ponašati u obrani, kako u napadu? Ja sam jedino naučila da imam obranu, da se tamo stoji. Što morate, dignuti ruke? Pa digniti ruke i kao braniti, kao nešto pomoć golmanu da on isto može obraniti. A kad smo u napadu, što moramo raditi? Dodavati se? Da, kad smo u napadu, raširiti se i svakom dodati koji nam je bliže. Da. I koja je bolja u rukometu od vas dvije? Da. Meni je najzanimljivije rukomet zato što smo naučili svašta, a zanimljive su mi i odbojka i tenis, odnosno badminton. Kad je rukomet u pitanju, što si to naučila? Evo, koja su pravila u obrani, koja u napadu? U obrani je bitno da se oni koji brane da se miču lijevo desno, ovisi na kojoj strani je lopta, a u napadu sam naučila da se treba dodavati s lijeva na desno ili obrnuto. Koji se tebi sportovi ovdje sviđaju ili igre? Najviše rukomet, a i na početku smo igrali malo košarke, ali sad mi se najviše sviđa rukomet zato što mi to sad i ide i baš mi se sviđa i zabavno. Planiraš li možda u budućnosti se upisati u neki klub i možda više baviti rukometom? Pa nisam baš razmišljala o rukometu, ali sam u košarci. Upisala sam zato što mi je dosadno kod kuće, nemam se s kime igrat i upisala sam da imam društvo i da se mogu zabaviti. Pa ja da sad ne idem na ove sportske praznike, bilo bi mi sigurno dosadno kod kuće, onako se volim kreirati. Upisao sam se zato što imam ovdje mnogo prijatelja i zato što imam mnogo sportova nekih koje nikad nisam igrao da ih isprobam, a da se nisam upisao, onda bi se vani igrao kao inače s prijateljima, igrao s roditeljima neke društvene igre. A zašto nam je sport važan? Pa sport nam je važan da budemo malo na suncu, da budemo zdravi i... Koje si nove sportove možda ovdje naučio? Pa naučio sam rukomet, nogomet i to je to. Odlično je, samo što se jedino malo ne sviđa što traje od 9 do 12, ali dobri su sportski praznici.
A kako bi ti da oni traju? Pa ja sam mislio da će to trajati ko školski sat, 45 minuta, ali dobro je ovako, zabavljam se. Ja bi iskreno volio da traji 6 sati ako treba, ali jako je zabavno vamo. Volio bi jako puno da bude za ove druge sportske praznike da budu. Za djecu su na sportskim praznicima osigurani i obroci, nešto po njihovom izboru, puno vode i neko zdravo voće. Time učenici se uče i zdravoj prehrani. Važno je zdravo se hraniti i jesti što više voća i povrća, a jesti onako malo manje slatkiše, čips i piti kolu i gazirana pića. Vodu je važno piti često. Da. Voda nam je bitna za život, a najčešće ne smijemo jesti slatkiše puno. A što trebamo jesti često? Moramo jesti najzdraviju hranu. A potiče se mališani da prate sport, i onaj amaterski i onaj profesionalni. Jučer smo gledali nogomet Italija-Španjolska. Italija sam vidio da prolazi u osminu finala protiv Engleske. Kak se zove? Je li ušla Italija u finale ako se ne varam? Ušla je protiv Španjolske, na penale su pobijeli 4-2. Na sportskim praznicima djeca su naučila različite tehnike u sportu, nove vještine, pravila određenog sporta, kretala se i družila. No zaboravljamo jednu činjenicu. Na sportskim praznicima stručni kineziolozi uče ih i onom najvažnijem u životu, da jednog dana izrastu u dobre ljude koji znaju kroz život igrati fer. Da igram pošteno, po pravilima i da navijam za svoj tim. Zašto nam je važno navijanje za svoj tim? Da ih ohrabrimo i da mogu možda pobijediti, da im damo šansu da ubrzaju da pobjedimo možda. A kakvi trebamo biti prema protivnicima svojim? Pa ako izgubimo ili pobjedimo, moramo im isto čestitati. Recite mi što moramo znati o protivničkom timu, kako se trebamo ponašati prema protivnicima u sportu? Lijepo zato što ako sutra možemo igrati s njima i onda nije lijepo da se svađa. Pa mislim isto. A kako moramo u svom timu se ponašati? Čula sam ovdje da morate navijati. Da, moramo navijati zato da možda pobjedimo. Moramo biti složni, da se ne svađamo čija će biti lopta i tako dalje. Osnovni benefiti, osim onoga što je sad zdravo, da se sad bave, je izuzetno bitno i ono što mislim da će ponijeti je promišljanje i način da nastave zdravo živjeti. Upravo mi kineziolozi, ali i roditelji bi trebali svojim primjerom dati djeci, svojim primjerom da oni se i sami bave sportom, da bi i djeca se nastavila danas sutra baviti sportom i zdravo živjeti. Druga lokacija u Brodsko-posavskoj županiji bila je ona u Starom Petrovom selu, no do njih nismo uspjeli doći. Voditelj Goran Križan mališane je obradovao planinarenjem, no ne bilo kakvim. Rečeno nam je da do lokacije na kojoj se nalaze možemo doći samo uz pomoć teretnog vozila i put bi nam trebao pokazati lokalni šerpa. No to ih nije spriječilo da nam se ne jave sa Slavonskog gorja i udjele nekoliko korisnih informacija kada je planinarenje u pitanju. U planinu volim ići radi proživljenog doživljaja koji proživim sa planinarima ili svojim društvom. Također volim planinariti zbog okoliša koji me okružuje. A vidike sa vrha? Ne vidi se šuma. Našim slavonskim ne, ali gdje ćemo ići, gdje ćemo vidjeti? Na Snježniku ćemo vidjeti more. Šta treba ponijeti u planinu? Trebamo imati slojevitu odjeću i čvrstu obuću. Trebamo pogledati prvo kilometražu prije nego što krenemo, tako da znamo koliko trebamo tekućine ponijeti i trebamo imati dobru volju. U planinu nikad ne smijemo ići sami, trebamo paziti na vremensku prognozu, najviše na grmljavinu i moramo biti spremni za oblačiti se ako bude zima ili kod nas nema divljih životinja, moramo pripaziti na krope. U Starom Petrovom selu u sklopu sportskih praznika odlučili su zaista i upoznati Slavoniju, mjesto u kojemu žive i to biciklima i gojzericama na nogama. Brodsko-posavska županija pokazala nam je kako se sportski praznici ne moraju nužno odvijati u sportskim dvoranama, nego se može spojiti i sport i ljubav prema prirodi.
Slavonski Brod voli sportske praznike!